Predsjednica Grabar-Kitarović obilježila godinu dana mandata i između ostalog poručila zadaća svih je omogućiti blagostanje. Poražavajuće statistike, u 2015. u Hrvatskoj manje 27.700 stanovnika nego godinu ranije. Uz predočenje socijalne iskaznice građani će moći biti učlanjeni u Vinkovačku knjižnicu po cijeni od 10 kuna za cijelu obitelj. Turističko vijeće Turističke zajednice grada Vinkovaca raspisuje natječaj za turističke fotografije grada Vinkovaca i uže okolice. Izabrane fotografije bit će nagrađene. Ukupni fond nagrade je 10.000 kuna. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Prvu godinu mandata predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović obilježila je danom otvorenih vrata u uredu predsjednice i svečanim otkrivanjem biste prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Tom je prigodom istaknula kako je glavna zadaća hrvatskih političara i svih u zemlji omogućiti blagostanje hrvatskim građanima. Obraćajući se na Pantovčaku pred 200 građana iz svih dijelova Hrvatske, predsjednica Republike je naglasila kako je dužnost državnika i političara biti što više među građanima, jer im oni daju svoje viđenje života u zemlji, ocjenjuju njihov rad i svoje stavove o tome što još mogu napraviti. A svi koji mogu morali bi hitno nešto napraviti. Naime, stigli su novi zabrinjavajući podaci koji kažu u prošloj godini u Hrvatskoj 27.700 stanovnika manje nego 2014. Tijekom 2015. godine rođene su 38.142 osobe, a umrlih je 55.651 osoba, čime je izgubljen grad srednje veličine, upozoravaju podaci Državnog zavoda za statistiku. Preliminarni statistički podaci pokazuju nastavak negativnog trenda prirodnog prirasta, zbog kojega je Hrvatska lani, ne računajući osobe koje su emigrirale, imala manje 17.500 stanovnika. Usporedbe radi, 2014. koja je proglašena rekordnom po negativnom prirodnom prirastu, umrlih je više od rođenih bilo 11.273 osobe. Nakon što je gunjanski načelnik Hrvoje Lucić u siječnju izašao iz SDP-a i priključio se stranci Bandić Milan 365, Stranka rada i solidarnosti, u Gunji je osnovana općinska organizacija ove stranke, a za predsjednika je izabran Hrvoje Lucić. Osnivanju je nazočio i osnivač i predsjednik stranke na nacionalnoj razini Milan Bandić. Milan Bandić ima zašto biti zadovoljan kad je u pitanju stranački život. Općinska podružnica njegove stranke zaživjela je i u Gunji, gdje su Bandića dočekali brojni simpatizeri i članovi stranke. Bio je ovo očekivan scenarij nakon što je načelnik Lucić u siječnju izašao iz SDP-a i najavio priključivanje stranci Milana Bandića. Pa ja sam stvarno presretan kao i ovi svi naši članovi i simpatizeri. Mislimo da smo sad stvarno našli pravu stranku. Ljudi ovdje u Gunji obožavaju predsjednika naše stranke, gospodina Milana Bandića, i siguran sam da će ova stranka u Gunji biti jača i od HDZ-a i od SDP-a zajedno. Lucić ju je, kaže, izabrao jer brine i o socijalno ugroženim građanima, a takvih, nažalost, nakon poplava ima puno. No situacija je, što se obnove tiče, dobra. Ima još jedno 20 kuća koje se pri kraju završavaju, obnavljaju, neke su nove, neke se obnavljaju, ali do Uskrsa će svi ljudi sigurno useliti u svoje domove. U kontejnerima još imamo 5 obitelji i 4 su čije se kuće dovršavaju i jedna obitelj još koja ne imala svoju kuću, ali njima ćemo naći. Gunjanska podružnica osnovana je ubrzo nakon prve podružnice u Vukovarsko-srijemskoj županiji i one vukovarske, što je simbolično jer su oba mjesta doživjela svoje kalvarije, rekao je predsjednik stranke Milan Bandić, najavivši velike planove. U roku od godinu dana ćemo ustrojiti najbolju organizaciju u Hrvatskoj, jer ja to znam, hoću i mogu i to najbolje znam raditi u ovoj zemlji i neću se smiriti dok to ne napravim. Ljudi u Gunje, Vukovara,
i Hrvatske zaslužuju bolje. Zaslužuju najmanje, u najmanju ruku da žive kao u Zagrebu. Evropski Zagreb za Evropsku Hrvatsku načela su po kojima će se Bandić voditi na izborima 2017. već je najavio. Da bi to mogli napraviti, moramo organizirati organizacije diljem Hrvatske, od Gunje i Iloka do Dubrovnika, odnosno Konavla i do Pule. To ćemo napraviti u svim gradovima u Republici Hrvatskoj. Prokomentirao je Bandić i novu vladu. Ako se izgube 3 mjeseca, a onda se zasuču rukavi i počne raditi kako treba, ja ću pljeskati. I mislim da trebamo dati šansu i ove vladi 100 dana da se ustroji i počnu raditi kako Bog zapovjeda. Osnivanje podružnice zaključeno je humorističnom opaskom zagrebačkog gradonačelnika i čelnog čovjeka stranke. Ovo nije neobično da se ljubimo, nema, ovo je krivo. Bandić je na koncu predsjedniku Gunjanske podružnice poželio uspjeh i novi mandat u 2017. godini. Sinoć oko 22 sata u Vukovaru vijenac kneza Branimira nepoznate osobe su napale i ozlijedile 24-godišnjaka ispred njegovog stana da bi potom iz stana otuđile novac i alkoholna pića. Pravovremenim postupanjem policije pronađene su 2 osobe, jedna s vukovarskog, a druga s osječkog područja za koje se sumnja da su počinile ovaj napad. Trenutačno se nad njima provodi kriminalističko istraživanje nakon kojeg će biti poznate sve okolnosti događaja, izvijestili su to iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske. U povodu današnjeg svjetskog dana socijalne pravde, 20. veljače, sindikati upozoravaju da i u Hrvatskoj raste jaz između bogatih i siromašnih, koji ih je sve više, a njihovo siromaštvo sve veće, te ističu da su posebno ugroženi mladi i najstariji i poručuju da je u takvim uvjetima socijalna politika iznimno važna. Stopa rizika od siromaštva u Hrvatskoj po podacima Državnog zavoda za statistiku za 2014. jest oko 19,4%, a na razini Europske unije oko 17%, što nas svrstava na 8. mjesto i u skupinu zemalja s iznad prosječnom stopom rizika od siromaštva. Hrvatska za socijalnu skrb izdvaja oko 20% BDP-a, što je ispod prosjeka Europske unije. A da je osobito loša slika hrvatskog istoka, ne treba posebno isticati. Koliko si socijalno ugroženi građani još mogu priuštiti bilo što kad nemaju ni za osnovno, posve je jasno. Ipak knjiga bi trebala biti dostupna svima jednako, pa tako i osobama slabijeg imovinskog statusa. Grad Vinkovci planira uvođenje socijalnih iskaznica, a po ideji iz Vinkovačke gradske knjižnice, građani uz predočenje takve iskaznice moći će biti učlanjeni u knjižnicu po cijeni od 10 kuna za cijelu obitelj. Već od sljedećeg mjeseca, kako je najavljeno, građani slabijeg imovinskog statusa moći će se učlaniti u Vinkovačku knjižnicu uz predočenje socijalne iskaznice. Mogu doći u knjižnicu sa socijalnom iskaznicom i onda ćemo ih mi učlaniti. Samo naplaćivat ćemo 10 kuna troškove same članske iskaznice. Bez obzira da li se radi o obitelji, jer cijela obitelj je nositelj socijalne iskaznice i naravno učlanit ćemo i odrasle i djecu i sve. A puno će to značiti upravo za djecu školarce čije su obitelji teškog socijalnog položaja, a kojih u Vinkovcima nažalost nema malo. Knjiga treba biti dostupna svima. I nama je svima u interesu da potičemo čitanje, da potičemo razvoj, jer i u lokalnoj zajednici što je više samosvjesnih, razvijenih pojedinaca i jača je sama lokalna zajednica i zato društvo i potiče u cijelosti i knjižnice se svud u svijetu financiraju s državne i lokalne razine. Da je ovakva inicijativa pun pogodak svjedoči i to što je nekoliko građana došlo raspitati se kad će se moći učlaniti u socijalnu iskaznicu čim su vidjeli najavu, kaže Pezer, i dodaje da će u knjižnici biti objavljeno čim inicijativa krene. A osim za one slabijeg imovinskog statusa, Vinkovačka knjižnica najviše brine za one najmlađe. Ono na što mi najviše i uopće polažemo, to su djeca, jer sve se mora razvijati od najranijeg perioda i zato mi imamo u našu dječju knjižnicu Mira, gdje je igraonica i gdje imamo svakodnevno organizirane igraonice, kako mi to zovemo, za predškolce koji nisu obuhvaćeni dječjim vrtićima. Za one nešto starije i ove godine bit će organizirani susreti s dječjim piscima.
Ove godine Silvija 600, pa još mnogi drugi i u okviru ovaj lutkarskog proljeća, jer biti će i susret sa piscima iz društva za dječjih pisaca i ovaj bit će susreti po školama također i ovdje ćemo se, doći će oni svi ovdje k nama da se dogovorimo da to zaživi. Iz knjižnice su najavili još jednu zanimljivu inicijativu koja se odnosi na poticanje zavičajne književnosti i riječi. Pokušat ćemo okupiti klub vinkovačkih pisaca i iz bliže okolice, jer mi znamo kako su Vinkovci bili poznat, bogat književnicima i književni kraj, a bogate kulturne književne baštine, a evo trenutno sada i da vidimo kakav nam je potencijal. Uvjet za učlanjenje u ovaj klub bit će barem jedna objavljena knjiga. Nema sumnje, proljeće u knjižnici bit će itekako zanimljivo, baš za sve i mlađe i odrasle korisnike. I dalje o knjizi. U Vinkovačkom ogranku Matice Hrvatske predstavljena je 15. knjiga vinkovačkog glazbenika i dječjeg pisca Vladimira Bakarića. Riječ je o avanturističkom romanu Totem straha. Totem straha novi je hit za osnovnoškolce iz pera vinkovačkog pisca Vladimira Bakarića. Knjiga koja je nastala u velikom mjestu pored Požege, gdje sam ja dosta vremena proveo, gdje imam prijatelje i oni su došli večeras na ovu promociju. Avantura dječja, kako to inače ide. Pejsaži, geografski položaj i sve ostalo je dakle autentično, stvarno. Baš kao i neki likovi koji se pojavljuju u knjizi, poput Željka Blaževića Lelca, koji u velikoj doslovce živi u skladu s prirodom, bez struje, vode, interneta i čiji je život Bakarića inspirirao za novu knjigu. Drago mi je što je Vladimir Bakarić zapravo dugo godina prisutan u velikoj i znam je. Znamo se, dobri smo se prijatelji. Drago mi je što je zapravo napokon netko vidio nešto u tom kak ja živim. Kako, znat će svi oni koji će u ruke uzeti Totem straha, a da baš u ovakvom izdanju ugleda svjetlo dana, uz Bakarića pobrinula se provjerena ekipa, urednica Ružica Pšihistal, dok je za likovni dizajn i ovoga puta bio zadužen najpoznatiji vinkovački strip crtač. Ilustrator je Dubravko Mataković, veliko mi je zadovoljstvo kao i uvijek raditi s njim. Pogotovo ovu knjigu je zaista osjetio onako kako sam i želio da izgleda. Dakle, sve ilustracije su napravljene u stilu onih starih dobrih stripova koji su već pomalo zaboravljeni, nažalost, jel, na kojima smo mi nekada živjeli. Vladimir Bakarić je prepoznatljiv, onda jedan urbani štih, recimo, jedan vrlo dinamičan urbani štih s odnjegovanim literarnim stilom koji nije pretenciozan, nego je zapravo prilagođen i otvoren djeci. Urednica Ružica Pšihistal Bakarićev rad prati od samog početka, a kako je istaknula na promociji knjige, Totem straha pokazuje znatan stupanj napredovanja. Svaka zapravo knjiga pokazuje napredovanje na određenom planu. Ovdje vidim napredak na planu dijaloške forme, tako da je zapravo sva radnja zbijena i razlivena u dijaloške replike. Knjiga je lijepa i onako je baš, mislim, prilagođena tom uzrastu i mislim da će biti interesantna onima koji ju budu čitali, jer ovo je nešto što se događa u stvarnom svijetu, dakle u današnje vrijeme, a gotovo je nevjerojatno. Izdanje 15. Bakarićeve knjige također potpisuje Biblioteka Grafiti Vinkovačkog ogranka Matice Hrvatske. Povodom Međunarodnog dana materinskog jezika, osnovna škola Stari Jankovci uz potporu društva Rusina Rusnak organizirala je četvrtu večer rusinske poezije. U Jankovačkoj školi, sukladno zakonu o nastavi na jezicima manjina, učenici od 1. do 8. razreda polaze nastavu učenja rusinskog jezika i kulture po modelu C. Odjeveni u rusinske narodne nošnje, djeca Jankovačke osnovne škole pripremila su polusatni književni program u okviru kojeg su uz pomoć učiteljice rusinskog jezika Ilone Hrecešin pripremili pjesme dvoje rusinskih književnika, Melanije Papi Zvonimira Barne, koji je kao poseban gost i sam stigao u posjet. U programu su sudjelovali svi razredi Jankovačke osnovne škole koji uče rusinski jezik.
Ove večeri poezije zapravo su nastale po uzoru na Pendrovačke večeri poezije, gdje se već 16. godinu ove godine održava večer poezije, 10. godinu prigodom Međunarodnog dana materinskog jezika. Bitno je reći da su da je rusinski jezik jako bitan za Stare Jankovce, zato što su se prvi Rusini doselili na prostor Republike Hrvatske upravo u Stare Jankovce. Na što su itekako ponosni, ističu. U Jankovačkoj školi, sukladno zakonu o nastavi na jezicima manjina, učenici od 1. do 8. razreda pohađaju nastavu učenja rusinskog jezika i kulture po modelu C. A zanimljivost je i to da rusinski jezik uče i djeca koja nisu Rusini po nacionalnosti. Jaše volam Anabela, jakše prevolujem Knežević, hodim tu do 8. klasi, ljubim ruski jazik. A nastava u školi Stari Jankovci je krenula 2012. godine u studenome na inicijativu Društva Rusnak iz Petrovaca i roditelja djece koji pohađaju samu nastavu. Punu potporu imaju i u školi. Program je uz brojne roditelje sa zanimanjem popratio i ravnatelj. Ja ovom prilikom s ovoga čestitam djeci, ovoga učiteljici koja s njima radi, stvarno dodatno, što reći, ovoga, dakle ovo im je samo još jedna dodatna aktivnost koju oni ovoga izvršavaju rado. Djeci su ove večeri poezije zapravo najveća radost u cijeloj školskoj godini, jako im se raduju i pripremamo se već ono, poslije Božića već polako počinju pripreme za taj kraj drugog mjeseca i ne raduje ih samo taj nastup, koliko ih raduje i to oblačenje rusinske narodne nošnje. Koju su im za ovu prigodu posudili Petrovčani, a pomoć u odjevanju i frizurama i ovog su puta bile vrijedne ruke učiteljice Natalije Hnatko. Četvrta večer rusinske poezije dokaz je da se rusinska kultura među pripadnicima ove malobrojne manjine aktivno čuva i u Starim Jankovcima. Turistička zajednica grada Vinkovaca raspisala je natječaj za turističke fotografije grada Vinkovaca i uže okolice, a mogu se prijaviti svi hrvatski državljani koji se fotografijom bave, bilo profesionalno ili amaterski. Rok za prijavu na natječaj je 1. ožujka. Dopuštena je i obrada fotografije programima za uređivanje, ali do mjere koja ne narušava i ne mijenja osnovni smisao snimljenog sadržaja. Fotografije se šalju elektronskim putem ili na CD-u na adresu turističke zajednice grada Vinkovaca s naznakom za foto natječaj. Izabrane fotografije autora bit će nagrađene s 200 kuna po fotografiji. Ukupni fond nagrade je 10.000 kuna. Više o svemu može se doznati na web stranici Vinkovačke turističke zajednice. I ostanite uz program Vinkovačke televizije. Stigli smo do kraja još jednog dnevnika. Do sutra. Doviđenja.